Dragi prijatelji, dobroveče. Dobrodošli na druženje sa Mirsadom Jarovićem u lijepom ambijentu planinarskog doma Bosanski zambak naše olimpijske ljepotice Igman. Mirsad Jarović je već 33 godine na estradnoj sceni i oni koji poznaju njegov rad znaju da se radi o jednom vrsnom umjetniku, prijatelju i čovjeku. Iako Mirsad ne živi na našim prostorima, njegova pjesma iz daleke Amerike i dalje živi u svim ljubiteljima njegovog dijela. Zadovoljstvo mi je i čast da na stage pozovem gospodina Mirsada i gospodina Halila Mekića Ceju, a vama, dragi prijatelji, poželim ugodno druženje uz lijepu muziku. Uživajte! Novi dan mi život sprema, proljeće je, a u srcu meni zima. Tražim oca, tražim majku, a njih nema, sve je veća bol za Bosnom u grudima. Samo sin kraj mene sjedi, kahvu naspe, pa me pita, zašto oče tužan ti si, što veseo, bolan nisi. U našoj Bosni mi sjednemo kahvu piti. Pod nebom Bosne rodila me moja majka, rodila me u sevdahu i dobrim ljudima. Tražim brata, tražim sestru, a njih nema, sve je veća bol za Bosnom u grudima. Samo sin kraj mene sjedi, kahvu naspe, pa me pita, zašto oče tužan ti si, što veseo, bolan nisi. Kada s našim u našoj Bosni mi sjednemo kahvu piti. Zašto oče tužan ti si, što veseo, bolan nisi. Sine mili,
Hvala Mirsadu i Halilu na divnoj pjesmi. Za realizaciju ove večeri veliku zahvalnost dugujemo Upravnom odboru nevladne organizacije Bosanski Zambak na čelu sa predsjednicom gospođicom Suadom Pašić. Zahvaljujemo se i javnom preduzeću Zoji 84 kao i firmi Margo koji su omogućili da večeras uživamo u dobrom zvuku i lijepoj sceni. Dragi gosti, nadam se da ste uživali i u ime nevladne organizacije Bosanski Zambak zahvaljujemo se Mirsadu Jaroviću i njegovom timu na prelijepoj večer. Laku noć!